Dobar dan, dobrodošli i hvala vam na pozornosti za ovu tiskovnu konferenciju koju smo sazvali na temu izvješća o radu glavnog državnog odvjetnika. Izvješće o radu koje se danas nalazi pred saborskim zastupnicima sadrži gomilu podataka o kaznenim prijavama koje su podnesene, o postupcima koje su pokrenuti, o presudama koje su donesene. Međutim, te brojke, kao što to vrlo često slučaj, zapravo samo zamagljuju stvarno stanje i stvaraju privid kao da ta institucija nešto ozbiljno i dobro radi. Danas bih govorila o tome kako državno odvjetništvo na čitav niz načina, umjesto da provodi pravdu, opstruira provođenje pravde u ovoj zemlji. Jedan od omiljenih načina na koji to rade je da se bave minornim kaznenim djelima. Svi se sjećamo onog antologijskog bicikla iz govora prethodnice Ivana Turudića. Tako da u ovom izvješću koji je pred nama, jedna krađa bicikla i jedan slučaj Agrohor imaju jednako značenje, to je samo jedan predmet. A složit ćete se da je društveni značaj krađe bicikla i slučaja Agrohor se u bitnome razlikuju. Tako da državno odvjetništvo vrlo često, upravo na tim minornim djelima gdje progoni za beznačajne stvari ili za stvari malog značaja, svoju statistiku poboljšava, dolazi pred nas saborske zastupnike i kažu gledajte koliko mi to radimo, a zapravo ne rade ono što je zaista društveno važno u ovoj zemlji. Drugi način na koji se vrlo često opstruira provođenje pravde u ovoj zemlji, to su greške u radu državnog odvjetništva, greške u sastavljanju optužnice, provođenju samih istraga koje su tolike da ne mogu biti slučajne. Sjetimo se samo fatalne pogreške sa vještačenjem u slučaju Agrokor. Treći omiljeni način, nazovimo to tako, opstrukcije pravde, je provođenje progona nad političkim protivnicima HDZ-a. Mi u Dubrovniku imamo i više nego bizarnu situaciju, da je čak troje gradonačelničkih protukandidata aktualnom HDZ-ovom Matu Frankoviću, uz pomoć združenih snaga policije i državnog odvjetništva, procesuirano, čak su dvoje privedeni, na taj način su izbačeni iz izbornih utrka. Dok, s druge strane, imamo Mata Frankovića, protiv kojeg već više od godinu dana, dakle, protekli su svi rokovi u kojima je državno odvjetništvo trebalo odlučiti o kaznenoj prijavi, postoji kaznena prijava, duboko spremljena u neku ladicu, zbog zlouporabe položaja i ovlasti pri kupnji dionica Luke Dubrovnik. O toj kaznenoj prijavi postoji informacija u medijima i brojni dokazi gdje su objavljeni ugovori iz kojih je očigledno da su kupovane jedne te iste dionice u istom razdoblju po bitno različitoj cijeni, pri tome su jedne kupljene po cijeni od 300% veća od druge cijene, a sve na štetu poreznih obveznika jer se radi o društvima koje su u vlasništvu jedinice lokalne samouprave, odnosno grada Dubrovnika. Uz takvo pospremanje u ladice, karakteristično za rad državnog odvjetništva, imamo i miniranje istraga u samim začecima. Sjetimo se samo mobitela Josipe Rimac. Zbog čega je strašno važno minirati istragu u takvoj fazi? Zato što jedan takav mobitel, visoko pozicionirane osobe koja je dobro poznata po sudjelovanju u brojnim koruptivnim radnjama, nam može, ako se pravilno istraži, doslovno cijeli taj vrh korupcijske hobotnice i cijeli vrh osuđene zločinačke organizacije HDZ-a pospremiti iza rešetaka. Smatramo da je upravo zbog toga i takvih obstrukcija imenovan Ivan Turudić na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Hrvatska se prošle godine svrstala uz bok zemalja poput Gvatemale, Venezuele, Bolivije. A to su vam zemlje u kojima su građani bili toliko revoltirani izborom državnog odvjetnika da su izašli na ulice i protestirali. Mislim da sama ta činjenica dovoljno govori o tome koliko su naši građani svjesni kako je zaista stanje u pravosuđu i da ono bitno drugačije od onoga što nam prikazuju brojke državnog odvjetnika. Rasprava koju danas imamo u Saboru o izboru izvješću državnog odvjetnika i Ivanu Turudiću nas opet i ponovo podsjeća da mi možemo donijeti najbolje zakone u ovome domu. Ali ako osobe koje ne provode te zakone nisu dovoljno stručne, nisu profesionalne, nisu etične i nisu politički nezavisne, uzalud nam svi ti zakoni. Smatramo da je Ivan Turudić politički i sigurnosno kompromitirani državni odvjetnik
koji sasvim sigurno u svome radu neće donijeti zaokret koji je nužno potreban hrvatskom društvu i ovoj važnoj instituciji državnom odvjetništvu kako bi se borili protiv najvećih problema, a to su korupcija i organizirani kriminal, i kako bi se umjesto zbog Gvatemali, Venezueli i Bolivije svrstali uzbog zapadnoevropskih zemalja s kojima se volimo i želimo uspoređivati. Evo, to bi bilo sve. Ako imate pitanja...